Hvaljeni nisi si Marija, poštovani slušatelji Radio Marije. U emisiji ste Proničeš me svega i poznaješ. A moj današnji gost, ja bojim se da ćemo imat premalo vremena u ovoj emisiji da bi ispričao ljubavnu priču kako Bog ljubi čovjeka. I mislim da ovaj naziv emisije Proničeš me svega i poznaješ odgovarat će tvom iskustvu. Čini mi se. Hvala nisi Marija, a Boži blagoslov želim svima slušateljima i pogotovo našim dragim bakicama koje ustrajno mole krunicu. I ja sam plo takve molitve i hvala puno na tomu. Hvala svim, svim ljudima koji mole jer od neizmjerne važnosti vaša molitva. I sve se odražava, na cijelokupno čovečanstvo se odražava molitva. I mi svi jesmo braća i sestra u Kristu. I nas sve naš dobri otac voli i ljubi bez obzira kakvi mi jesmo i doživio sam to iskustvo da spoznam istinskog boga i da spoznam njegovu ljubav i zato sam došao ovdje da s vama podijelim svoje iskustvo i da kažem a, da prenesem priču ljubavi između boga i čovjeka jer ona i vaša priča nije samo moja svi ćete jednog dana doživjeti i, i to mi je tako, je, tako drago tako, je, tako mi je drago da, da uopće mi je dao bog mogućnost da pričam o ovomu da sam se ponovno vratio na zemlju da mi je dao šansu i, i da, da vam prenesem svoje iskustvo i da vam zahvalim na vašim molitvama neizmjerno sam zahvalan i zahvalan sam svim onim ljudima koji su bili u ovome studiju svojim mojoj braći i sestrama i, i, i rado sam vas slušao i rado slušam radio mariju i, i doista evo stvarno božji blagoslov od srca vam želim i svako dobro a ja sam propustila reći tvoje ime, Dalibor da li... Bori Bori Ozić. Ozić. <laughs> A vjerujem da su neki među slušateljima Radio Marije i čuli tvoje svjedočenje. Pa ja o, osobno stvarno ne znam otkud bi počela, buduće doista bogato tvoje iskustvo. Pa onda da, da krenemo uopće tvoj onaj uh, život možda prije trenutka zbog čega si sada ovdje. Pa je ovako, Bog me je stavio u obitelj, doista prekrasnu obitelj. Rođen sam u Saraju u 1978. godine i doista imao sam prelijepo djetinstvo. Otac mi je bio predivna osoba, a, umro, umro, mi je otac 90. godine od srca i majka mi je predivna osoba, majka, moja majka je u istinu žena majka kraljica i toliko sam a, osupnut ljubavlju Boga prema ženi, žena je njegova ljubimica, to sigurno jer on toliko snage daje ženi kakvu muškarac može samo zamisliti, samo sanjati. I to sam, a, Bog mi je dao i moja supruga je da je, moja supruga Branka da je tako jaka i da je uistinu žena majka kraljica i mi imamo troje djece i nam je Bog dao, četvrto čekamo ako Bog da, da će još bog mi smo otvoreni, ali hoću reći da čitav moj život je tako prošao, ne mogu reći, nije moja priča da ću vas puno sablazniti onim što sam činio, da, ću, da sam činio neke grozne stvari, ali dovoljno grozne da ne bi završio u raju. Ja, raj je uvijek bio moj cilj i shvatio sam tijekom svoje kliničke smrti da Molio sam, molio sam, Isusa samo da se vratim, da popravi što sam pogrešno učinio i shvatio sam u istinu, dragi moji, da u raju jesu svi svijeti, u raju nema nesvetih. E, sam, nisam bio u raju, nego pred okus raja, razgovarao sam sa Isusom, ali sam spoznao da u raju doista nema nesvetih da u raju stvarno su svi sveti i ima samo zatajnih ljudi, ima bakica koje su, niko ne zna za njih, ali su u raju. Ima pustinjaka, ima, ima mučenika katoličke crkve, jako puno, ali nema nesvjetih ljudi. I to je, to je kako je sam uvijek želio, u raj sam shvatio da zbog svega što sam napravio, sam sam shvatio da mi nije mjesto u raju i da se da molio sam Isusa samo da se vratim, da bi ispravio ono sve pogrešno što sam učinio. I inače, Rođen sam u Sarajevu, evo i tak život je išao do rata, do 90. godine je išao super. A, moj otac je bio vrlo onako ponizna osoba. Otac je, a, kao ono, on je želio biti Franjevac, želio biti svećenik i došao je do mlade mise, ali onda je rekao u katedrali u Sarajevu i rekao je pred svima da želi ipak obitelj. I održao je tak jedan lijep govor kojega ga se svi sjećaju iz njegove te generacije, i koga god sretnim iz njegove generacije je osupnut koliko on velik čovjek bio. I a, doista mi je čast da sam imao takvog oca i odgajan sam onako u katoličkoj vjeri, ali mi nismo prakticirali vjeru u Sarajevu. A, ne sjećam se nikada smo išli u neku crku, da smo negdje išli, jer je moj bio otac osoba na funkciji i pratili su ga stalno to nikad meni nije rekao nego sam to saznao od svećenika jer je on tajno išao na svete mise u Svetog Ante u Sarajevu crku ujutro bio u 6 sati na misi ali jedino je tamo mogao a sa obitelji smo išli svaki gotov vikend na Ivančevo to je selo 60 km od Sarajeva i tamo nas je otac vodio na misu i tamo smo išli na misu tako da je to vrlo zanimljivo bilo razdoblje kako te osobe on je morao imati tu crvenu knjižicu i morao je poštivati neke regule i ne znam ni kakve su to regule bile. Ja sam bio a, kršten tajno u Stanu. A, moj svećenik koji me krstio je bio veliki očaj, prijatelj zvao se fra Ljubo Lucić, jako je poznati Franjevac i on je preminuo u Zagrebu u prometnoj nesreći u ratu nekad a nastavio je njegovo dijelo je nastavio Framirko Majdančić, on nam je bio župnik u Sarajevu za vrijeme rata i mi djeca smo išli k njemu, ono, leteli k njemu jer je bio tako zabavan i tako je dobro prenosio i tako je dobar bio sa djecom da smo mi pod granatama i pod snajperima išli na misu i, i stvarno to ono, nosim u srcu i tako jednog čovjeka koji je riskirao svoj život toliko puta, a to je Sarajevo je bilo grad snajpera, to, i, to nikad nisi znao, to je u potpunom okruženju bilo, nikad nisi znao hoćeš li doživjeti sutra, ali osobno sam to sve vidio kao jednu veliku dječju igru, mi smo se samo igrali, niko me nije mogao zaključati u kuću, mama zaključa ja kroz balkon, pustim se dalje s prvog kata i odem se igrat i tako ovaj... To je ono sve je bilo, i taj rat a, je doslovno bio ono kao za mene kao dječja igra, ali sve do jednom. Jednom smo, moj prijatelj a, koji je bio musliman i ja, smo čekali vodu. Ja sam tamo nulio svoju vodu, odvukao doma na tim nekim prepravljenim baby kolicima. On je ostao još čekati vodu. Čim sam unio svoje kanistere, pala je jedna granata, odmah druga i treća, sve tri baš na izvor vode tamo gdje je da pumpa bila, ona ručna, ono što sam pumpaš vodu. I znao sam da je nešto bilo, poletio sam da vidim, da ga spasim, da vidim i onda me brat me uhvatio i zaključao me u sobu i nisam vidio to sve, ali on je doslovno je bio u dijelovima, roditelji su ga skupili i u svojoj kadi ga oprali i onda su ga pokopali u vrtu. I to je toliko bilo meni, to je, ovo nije igra, ovo je sad stvarno, njega više nema, on je, on je gotov, pa što ovo, što se ovo radi? I onda sam mojoj mami rekao, bio sam tužan, sav i govori ona meni, jer ti želiš izaći iz Sarajeva? Reku, želim. Kad želiš izaći? Sutra. Čeka, otac je još bio živio? Ne, ima... otac, otac, je... otac je umao 90. prije rata, a to je bilo 94. kad niko nije mogao izaći iz Sarajeva. Baš je ono bilo potpuno u I baš tad me mama pitala, čekaj, jel želiš izaći iz Sarajeva? Želim. Kad želiš sutra? Kaže, sutra u 5 se spremi, idemo iz Sarajeva. I svi su joj govorili, pa ne može se izaći po pa Sarajevu u okruženju, kako ćeš izaći. Ali to je tako jedna jaka, ona je inače pravnik po struci, pa je tako jedna jaka žena da ja sam njoj slijepo vjerovao. Ako je ona rekla, mi izlazimo, izlazimo. Ona je ona, još je, stariji brat je bio u vojsci, ona isto ima, ima, ima ja sam imam dva brata, jel, starija. I onda je brat Igor rekao, moraš ga izvesti sa Sarajevo, on je gotovo ovdje ostane, ali njega ne možeš zaključati ni u sobu, ni nigdje, on je stalno vani, moraš ga onaj, izvest, mlađi ovaj srednji isto rekao i ona govori dobro idemo u pet. I mi smo tako, tako izašli kao u mirnodopskim uvjetima smo izašli. Ljudi su potovali po 10 dana, 15 samo da dođu u slobodu. Mi smo doslovno u jednom danu bili u rami na hrvatskoj strani. U jednom danu sve to prošle punktove, sve tri strane, sve i u jednom danu smo završili u rami. I odmah sljedećih možda dan ili dva sam završio na moru, jer je tetak moj u, u prozoru bio je direktor škole i organizirao je baš tad ekskurziju, tak je Bog isplao svoju savršenu mrežu, da su oni išli na ekskurziju, on me zove, hoć ići nama na ekskurziju, na mora, čukuri, oću, i odmah iz Sarajeva, znači doslovno par dana iza sam završio na moru, i ležim na plaži, onak na moru, a mi u Sarajevu nismo imali vode, struje, nismo imali čokolade, mesa, ništa nismo imali. Ja sam je prvi put jeo meso kad sam golubove sam uhvatio, pa mi je mama to spremila da probam meso, jer sam zaboravio kako, kako meso ima okus. I, ovaj, I završio sam na plaži u Zaostrogu i ovaj prijatelj sa ekskurzije me budi, ja zaspo, onako sunce me ošuma, ošamutilo i govori, Dalibor, hoćeš čokolade? Ja se onako gledam, pa ne mogu vjerovati, ovo je tak stvaran san, ovo je baš ono, tako stvaran san. Pa čeka on me pita, ono, sunce, more, sve je tu, i čokoladu me pita. Ma ovo, ovo nije dobro. Kaže, nije san, ovo je stvarno, ti su, Trebalo mi ne ono sanjaš. malo da, da dođem, ali to tako brzo se sve izdogađalo da je... I onda jako brzo smo završili u Njemačkoj, u izbjeglištu i u Dizeldorfu kod rođaka i tako onda išao život. Ali je zanimljivo i to tvoje iskustvo kad da ti otac umro. Da. Ti si tada to jako teško primio i sam si sebi želio oduzeti život. Jesam, da. Koliko sam imao tad godina? Četira, pa imao sam tineđer. godina ovako, to je bilo koliko sam imao, u 78. godište, to je bilo Negdje 90. Tineđersko. godine kad mi je umro otac, 12, 12 godina. 1798, da. 1790, da. To je jedno izvanredno iskustvo. Da, gdje ti, da gdje... ja sam bio doslovno zaljubljen u svog oca kao i u majku isto. Znači, moj otac bi meni zvijezde s neba skinuo. S neba skinuo. Ne samo meni, nego i moje drugoj braći. Znači, on je bio takav jedan čovjek da je to to narod ne pamti veće sahrane u selu Ivančevu, kada je bio umro neki predsjednik. To su ljudi došli iz cijele Jugoslavije, iz Njemačke, iz Austrije, iz Makedonije. Od su došli ljudi da odaju njemu počast. To je tako jedan poseban čovjek bio baš, a toliko ponizan toliko Frante Vučković recimo mu je jako sličan ako kad njega slušam toliko je znanje zna, imao poliglot znao je Gregorijanu je studirao sve je živo baš je ono znao sve je znao a toliko ponizan je bio toliko on bi sjeo na trotoar s nama djecom igrao se njega je vozač vozio on dođe doma skine se u trener koji ide s nama van toliko je bio tako me jako me fasciniraju takve osobe kad ih naiđem u životu takve osobe pa krvi bi im dao bubrek sve šta ti šta treba evo ti mislim Toliko me to, to me na plać navodi, to je, toliko su to velike osobe, znači kad unatoč svom znanju si toliko ponisan. Ali baš zbog toga, to je... jer oni su gladni znanja, to nije ono da bi svoju oholos hranili, da, da bi se istaknuli. Da. Jer što čovjek više zna, to je poniznije e, stvari. <laughs> Bravo, da. i Evo, to je onda, moj otac, znači takva jedna osoba bio i kad sam ga izgubio, onda mi se srušili, mi se svjetovi, sve mi se srušilo ja sam se zaključao u kupaonu i sve tablete uzeo iz kupaone, obično ono bude puno tableta, pune ruke sam napunio, sve sam onako uzeo, idem popiti i onda sam vidio svog oca. I sad, ja sam tad u tom je trenutku mogao prihvatiti samo svog oca. Neki kažu, pa to je bio anđeo, to je bio, ali ja znam, to je možda Bog poslao anđela, možda je poslao anđela u liku mog oca, ne znam. Ali mi je rekao, Dalibor, što to radiš? Što to radiš? Šta to ideš učiniti? Kaže on, ovo što sam ja umro je bio savršeni Boži plan. I to ćeš ti poslije spoznati zašto. A jesam spoznao da je to savršeni božji plan. I da nije umro, ja, mi bi svi bili, ne bilo dobro s nama. Jer je toliko davao djeci. Sve, on je meni kupio motor kad sam imao 11 godina. 10-11 godina mi je kupio motor, skoro došlo do rastave braka između njega i mami. Znači, ne možeš to, on je toliko, toliko volio ne. djecu. Nije mogu reći ne. ne. I ovaj, da je on sve djeci davao. I i onda sam ja, tak mi došao i kaže, savršeni Boži plan, ti ako to učiniš sebi, onda što će mama? Pa i ona će poći za tobom. A braća, što će oni? Pa i oni. Rastručiš cijelu obitelj, pomrsit ćeš taj savršeni Boži plan, nemoj to raditi, zašto baci to? Ja sam uzeo to i bacio u, u školjku. I još mi je jednom došao, i onda mi mama kuca na vrata, što radim u wc -u. Ali onda je došla, ovaj, još mi je jednom došao otac, kad mi je rekao da će moja tetka Kata umrijeti, a žena bila savršeno zdrava, nikakvih simptoma ništa, jedno dijete, olgu je imala. I otac mi je rekao da će umrijeti i da onako kako sam ja da ona tak ne reagira, da učinim sve da to prođe onako super. Da to prođe ono kao, kao da ne, prirodno, da, da, prirodno da, da, je, da se pobrinem za njenu čjerku, olgu i da, to, da, se, da se radujemo, da, da, ne, da ne tugujemo i ne pomišljamo na neke ludosti. I dakle, to sam ispričao... Da nije kraj. Nije kraj, da. Ispričao sam to mami i rekla je da to nikome ne pričamo. I otac mi je rekao da nikome to ne pričam samo mami. Ispričao sam mami, bio sam sav u suzama. Mi smo su se molili i rekla mama, neću mu nikom je mama nećemo nikome pričati. Stvarno, tetka Kata jako brzo nakon toga umrla, dobila je rapidni taj rak i umrla jako brzo. Ali, hoću reći da smrt nije kraj, smrt je početak. Ovo ovdje što smo mi na zemlji ovo malo godina koliko proživimo maksimalno sto to je samo test za vječnost kao ispit polažeš ispit kao ono polažeš ispit na kraju ali sad učeš no, samo to tako brzo kraju. zaboravljamo sve dajemo izgaramo za ovdje da bi ostvarili nekakve svoje bilo karijere ne znam za čime već trčimo a ono kraljevstvo božje nam je nekako kao nekakva rezerva ono ako da, dakle da. iako nas naša vjera uči da smrt nije kraj nego smrt je pro, m, promjena života da trebala bi biti na bolje. Da, a znate šta je isto jako me je se dojmilo? Da kod Boga nema vremena. Recimo, kad bi se samo na zemlji maknulo vrijeme, sve bi nam išlo bajno i krasno. Mi smo stalno u strci, stalno negdje žurimo, negdje jurimo, ne vremena jedni za druge. Evo tu gledamo na sat stalno šta Evo sad sad da je isto da vidimo, ovo, već 15 pet, minuta. Da, da, je maknut vrijeme. E na, kad, kad Meni ljudi kažu, kad umreš, pa šta ćeš gore raditi? bit će ti dosadno samo kod Boga, samo pjevat, hvalit, slavit Boga, bit će ti dosadno. A kad bi ljudi shvatili da je to tako jedno uzvišeno, milosno stanje, da ti ima imaš volju čitavu vječno samo hvalit, slaviti, pjevat Bogu, hvalospjevi i zahvaljivat ga i slaviti ga i hvalit ga i da ti nikad ne može biti dosadno. To je tako jedno To je iskustvo je poznato. Da, to mi je poznato, da. da. Evo, to je to je ono što ljudi nemaju šta ljudi uopće nemaju nikakvu predođbu o tomu kako je u raju i nama bi svima trebalo biti stalo do raja kažu ljudi a dobro ja ću u čistilište ne znam stvarno u čistilištu nisam ali bio, zato što mi sve ali... predodžbe nekako stvaramo na temelju iskustava a, tako smo puni izranjeni tih dobrih iskustava gdje uvijek se nešto nađe gotovo uvijek ajde gdje poremeti to pa to ono, ka, imamo ona iskustva slavlja pa se nešto dogodi Svađe ili tako da Uvijek te nekakve sjene da, U raju nema sjena Da, nema, nema sjena Sve, sve je čisto i, i nepatvoreno. Sve je istinsko I nema ni laži, nema ništa nema Sve je pjur čistoća Tako da Što bi vam rekao Kako je išao živo dalje Nakon izbjeglišta se vratim u Split Mama nije htjela da idem u Sarajevo ostanem u Splitu, upiše me u dom To je jedno, jedno jako posebno iskustvo za mene bilo zato što sam u domu naučio biti samostalan i bio je dom u Splitu na devet katova na svakom katu, ne znam, bilo nas je ne puno nešto, to je onaj dom u Matice Hrvatske na osam katova, puno učenika bilo tu, tu, sam naučio se red, rad, život bez roditelja, nakon samostalan biti, išao sam u srednju ugostiteljsku, u srednju prometnu, dvije škole usporedno, eto tako. Išlo me, pa eto sam upisao dvije. I radio sam svo vrijeme, od prvog razreda srednje škole sam radio. I od prvog razreda srednje škole sam štedio novac. A zašto sam ga štedio, svi su se prijatelji sablažnjavali, ni za auto, ni za ništa. Ja sam sasvim normalno živio, živio ono, ono, ajmo reći malo siromašan. Sve sam ostavljao, odmah sam štedio Raiffeisen banka, odmah Erste, sve sam stavljao u stambenu študionicu, odmah sam napravio stambenu študionicu. Prvo za sebe, a poslije i za moju mamu i za brata i, i drugog brata, za dva brata, za sviju sam nam napravio, ja sam uplačivo za sve. I štedio sam novac i moj cilj sa, već sa 16. i 17. je bio da kupim kuću, da imam obitelj i da imam brojnu obitelj i hoću kupiti kuću. I dok su drugi prijatelji, poslije kad sam radio i u Austriji i svugdje, Imali, ne znam, BMW-a i audi i mercedes -a. ja sam vozio starog Golfa 3, 20 godina, uvijek isti auto. Znači, uvijek mi je to bila, to mi je ostalo od oca, onako, ostalo mi je, ba, ja želim obitelj, želim kuću, želim obitelj, želim... One trajne želim vrijednosti. Trajne, da. I to mi je bilo baš posebno, recimo, i uvijek mi je izdvajalo to što nisam pušio. Jednom sam probao zapal cigaru, povraćalo mi se... Pio ja, popijem pivu, danas popijem pivu, mene piva skroz za šamut, ja nisam naučio, nisam jednostavno, a mada sam radio kao barmen, ali to me i sačuvalo jer kad se stalno okružem alkoholom, pa ne daj Bože da piješ, to ne znam kako bi završio. Vidio sam, stvarno sam dobro. puno toga vidio u životu, kolega koji nisu dobro završili jer su stalno okruženi alkoholom i to im je na dohvat ruke i miksao sam koktele i dobar sam koktel majstor i, i stalno sam radio koktele a nikad ih nisam pio. Samo probao ono da vidim ono, i sad imam i svojih par koktela koji sam ja onak smislio, izmislio i u Austriji su jako dobro išle, ali bih bi samo probao, bili su fantastični, ali nisam ih pio. Ano, samo probao, da. I ovaj... I tak, i onda je, no, kako je išao život? Došao sam na kraju u, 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 iz Splita, sam išao jednu sezonu, dvije rante u Njemačku, kod jednog našeg imočanina, Ante Brekala, posebnog čovjeka, umro je, i ovaj, bio sam kod njega gore, u, u, u bad, blizu Bad Elca. i onda je on meni rekao, Dalibor, da vidi ovdje u Njemačkoj i možeš dobit uh, radnu dozvolu samo na tri mjeseca. A u Austriji možeš na šest mjeseci, ako si dobar možeš i na godinu dana. I on mi je preporučio, a u si u Njemačkoj je mogao raditi samo tri mjeseca u toj godini. I više ne. Samo tri mjeseca i svake godine po tri trebao... mjeseca. Onda bi trebao. E. I on govori, odi u Austriju i on mi je rekao sve kamo da odim sve. I otišao sam tamo i zaposlio se, našao sam posao na neobičan način, skroz, sam, dobro. I Rekao sam da želim besplatno raditi, besplatno sam radio u tome hotelu tri mjeseca, ni kune nisam dobio ni, ni šilinga, ali sam, na kraju mi je čovjek nakon tri mjeseca mi je sve isplatio. Ali uopće nije tražio ni konobara, ni nikoga, nego me ga se dojmilo to što sam rekao, ovaj hotel sa pet zvjezdica i želim tu raditi da nauči, me ne treba novac, treba mi soba i treba mi smještaj i hrana, ništa drugo. Doslovno sam živio od Ringelta i stvarno sam bio sebi odredio, ne treba mi on ništa, ali on kad je vidio stvarno da se trudim, da sam dobar, onda mi je platio više od sviju. I ostao sam kod njega dvije sezone, ne samo to. <laughs> I onda sam dobio jednu preporuku koja me otvorila vrata svugdje dalje i mogao sam raditi gdje god hoću, jer s tom preporuku sam stvarno mogao raditi gdje god pokuca, mogao sam da uposao. <laughs> I, ovaj, I onda je tako išao život, na kraju završim u Meyerhofenu, u jednom hotelu isto s 5 zvijezdica Elizabeth. I tamo je, bilo mi je super i sve radio sam i jako sam volio skijati i letiti paragliding, inače sam letač, imam tu dozvolu letačku. <laughs> I ovaj, letio sam i skijao se, ljeti letio, zim se skijao. I ovaj, jednom sam od, uvijek smišao s nekim na skijao, taj dan sam otišao sam. Eto tako Bog htio. Ali što je vrlo znakovito, zašto mi se to dogodilo? Zato što sam poletio za novcima. Opet sam se maknuo od mise, počeo sam rati nedjelju, opet jedno vrijeme sam se makao od, od svih, svih klubova kad sam radio, radio sam nedjelju. Ali kad sam došao u Austriju, maknuo sam se od to, tih svih Oneh rada. pet zvijezdica da, se odvelo. Da, i maknuo se i nalazio sam vrijeme za misu, sve, ali opet sam počeo, ono, pokleknuo sam pa sam rekao, nedjelja je tam puno više rad plaćena kad radite. Onda sam pokleknuo i radio i subotu i nedjelju i petke i svetke. I samo da zaradim za tu kuću. Vidio sam ono, pa vidio, a potroši, kada ću ja to ušteca toliko? Ne mogu toliko a ušteca. A nudi prilika. Nudi se prilika. I stalno me šefca pita, aj mogu s tim, nedlju, neću I dolje, i onda sam tako radio, radio, ali... I onda sam, i onda me Bog spustio na zemlju. I onda sam, zato sam na skijanje. To, sam... To, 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 što se tiče zemlje, umalo je bilo pod <laughs> Da, da. I otišao sam na skijanje i gore sa hintet je visok 3350 metara, bi se skijao dolje do u selo, bez prestanka i taj dan sam se isto tak skijao. I dođem na ovu zadnju tu stacion gdje je taj restoran prije crne piste. I mislim, se, hoću li tu čaj kavu, jer su listovi, liftovi zatvorili, možete nešto popit, pa onda se spustite dole ili mogu odmah sam mogao da sam htio, mogao sam prije se tu spustiti pa sam mogao se spustiti sa liftom dole, a nekad oni zatvore. Ali kad poslije kad zatvore liftovi, može samo personal dole sići sa liftom, mm -hmm. ovi drugi moraju s ja Jer rekao veze, neću ništa. Piti. Toga se sjećam, baš sam se sjećam, te misli da sam poželio možda otići u restoran, ali nisam, nego sam išao, išao odmah dole. I dalje se ništa ne sjećam. Našli su me 40 metara u šumi, ne znam kako sam uopće dospio tu, bit će da sam izbjegavao drveće. Jedno drvo me dohvatilo u zdjelicu, bit će kad sam kočio. Zdjelica mi je pomaknuta, tri rebra puknula i drugo drvo me dohvatilo tu u, u lice, u ovu jagodičnu kost i ovo mi je sve bilo smrskano. I ovo tu imao sam unutarnje krvanje, to je biti najgore bilo od svega. I onda su me nakon nek puno vremena našli, kaže liječnik nakon 40 minuta, ne znam kako on to zna, uglavnom da je došlo do potlađivanja organizma. I poslije je Bog dao da se jedan dečko, mlad dečko, oni su mi bili u bolnici, oni obitelji, ali ih nisam vidio, samo mi je doktor prenio. Se skio on prvi i zazvonio mu je mobitel baš na tom mjestu gdje sam ja slesio. Slučajno. Sl kao slučajno, pod navodnicu. <laughs> I on se javio, pričao i vidi moju jaknu tamo u šumi. I ona mislio nečija jakna, kako je ono jakna fluorescent. Pa I on je čekao tatu, dođe tatu, pa vidite tamo neka jakna. pa nije ono jakna, on je odšao, tamo vidi mene. Deo, leš. čovjek, <laughs> čovjek, čovjek. <laughs> I znao je ovo ovaj 1-1-2 i dođu ovi helikopter, izvuku me sa sailama I tako sam završio u bolnici. I probudio sam se u mrtvačkoj, u ovoj mrtvačkoj sobi, u mrtvačnici. Kažu da je to, ne znam, ja nisam pitao to mrtvač to je soba bila doslovno sa frižderima, ja ne znam kako, mene ljudi pitaju sad, a kako završio? Ja ne znam, imao sam tu, 22 minute mi piše da sam bio klinički mrtav. Koliko nije radilo srce koliko mozak, ja ne znam to, stvarno ne znam. Samo znam da sam se tu probudio i onda su mi pitale zašto, kako te nisu? Vrati? Pa neće me vratiti sobu, valjda ako sam preminuo, pa neće me vratiti među pacijente u usobu, to se ne radi. A ne ostavlja se ni u operacijskoj dvora, dvorani jer dolaze drugi. Pa su me stavili u tu neku sobu, nisu me pokrili pred, preko glave, nego samo do vrata imao sam, bio sam gol i na limenom krevetu sam ležao, imao sam neku pregaču, onako, gol sam bio ispod toga. I sam sam se sjeo ovako, ali osjećao sam tako se blaženo, nisam osjećao bolove ništa. I blaženo sam se osjećao kao da je to nije zemlja nikako. Mada unatoč toj svom okolini koja nije bila bajna i krasna, nije bilo ni cvijeća ni ništa, bilo je hladno i bilo je frižderi i nikako nije lijepo izgledalo. Ali mi je tako osjećao sam se blaženo. I došla jedna cura, ja sam dozivao nekoga, ona je došla i virisnula i otrčala. Ja nisam znao da je to bolnica, nisam sestru doživio. nekoga sam dozivao, ona je došla, vrisnula i otrčala. Ono došli svi doktori oko mene i svi me gledaju, sve ono pregledaju, ja sam ostao bez zraka i pa u nesvijesti, ona se probudim u sobi. I tad sam vidio jednu uh, sestru, došla je do mene u kreve, do kreveta i ja sam rekao, ovo mora da je raj, tako, sigurno raj, jel, zašto, kako? Pa kaže, ja njom govorim, pa tako lijepa na zemlji nikako nisi. Ne možeš biti tako lijepa. Ti si prekrasna, ljepšu ženu nisam u životu vidio. I ona govori, u ti imaš ozbiljnost, činja mozga, nije dobro to, doktore, snimanje, nije dobro ovo. Kakav raj, o izbruk bolnica, izbruk ne... Ne, ne, kaže ovo, ovaj, ba koji je izbruk, kakav, pa kakav ti onaj do tebe, onaj cimer, ovaj do mene, nisam ga ne vidio, kakav ti on? A je u krevetu leži. Ona je tamo panđeo. Došli doktori, glavnog doktora sam vidio kao arkanđela, kao on ima zapovjeda svima, ovi, ovi, tretak glavi, o, mora to, ono, piši. I vodite ga na krevetu, nemojte da ustaje i to. I on, i njega sam vidio kao glavnog nekog uzvišenog. Baš sam puno pričao s tim doktorom, nakon svih pretraga ništa nije mogao naći. Govorio nam da bi trebao dati svjedočanstvo, da bi trebao doći, da će on zvat kamere, da dođu, da snime priču, da jel je to zanimljivo. Jer ja su dolazili, masu ljudi je dolazila tu pričalo sa mnom, ja se toga baš i ne sjećam. Ali sam tih sedam dana, koliko mi je trajalo stanje čistoće i tog stanja da sam u nebu, doslovno me držalo, nije me mogo niko razuvjeriti da nisam u nebu. Sedam dana me držalo. I dostavno se ljudi mijenjali, tako pričali bi samo ono mijenjali bi se. On mi rekao moraš što dati. Ja bi pitao, posle toga sam pitao Boga, stalno ga pitao kroz život 18 godina, hoću li dati ne. No, ne ne odgovara mi ništa. Nim rekao ni dan ni ne. Ali kad je tako, ja sam šutio, 18 godina sam šutio. Ali da završim ovaj dio priče. Znači onda sam, uh, nakon sedam dana su ovi do cimere gledali su. O, ovaj se tamo s druge strane morao se premjest kod ovoga na kraju da bi gledal televizija. Televizija je bila doslovno preko puta mene na onom zidnom nosaču. I onda je on pita me sedmi dan, hoćeš gledati s film? Pa koji film? Kaže, evo na televiziji. Ja uopće nisam vidio televiziju. Sedam dana nisam vidio televiziju da je tu, bila preko puta mene. I govori on, pa hoću, ajde gledat ćemo film i sad gledamo mi film. Kako Hollywood zna snimiti one filmove, ljubav na krivi način, totalno. I uđi grijeh u mene pomislim bludnu misao i izgubi mi se, rasplim, rasplini mi se moj san potpuno. Postanem smrtnik. To, to je smrtnik. ono baš u sekundi što bi se U sekundi. Znači čim je došla bludna misao? Onda više mi nisu bludna... izgledali anđeli oko tebe. Ne, ne. Ništa. Ni raja, ni anđela, ni čistoće, ni postanem, postanem smrtnik. Među smrtnicima nisu mi odjednom lijepi. Užasno sam se osjećao kako sam to uopće mogao pomisliti. I onda mi se rasplini. Svi vidim da su oni svi govorili istinu. Da to nije raj. To je zemlja. Stvarno je zemlja. I takvo stanje milosti da vidim ljude kao, kao, čistu Božiju djecu, ljubljena stvorenja, onako kako ih je Bog zamislio. Nas i Bog tako sve zamislio, u tomu je fora. On nas voli sve isto kao ljubljenu svoju djecu. On ne vidi naš grijeh. Ne. Ja kad, kad, sam umro, kad sam bio kod Isusa, evo, kako je bilo kod Isusa, Isus me je pitao, Isus ovaj, nije, ni on govorio, sad ćeš ti biti u, ne znam, nijak gdje učistili ćeš ići ili vama tamo. Nego sam ja rekao, a moram ovo ispričati kako je bilo kod Isusa da bi shvatili. Znači kad sam se našao u toj našao sam se u prostor, nije prostorija, nego i to nema poda, nema stranica, nema gore, dolje, ništa objelina je bila samo. Čekaj, to je u ono vrijeme onih 22 minute. U ono vrijeme 22 minute, da. I onda ide osoba prema meni, ide iz daljine i znao sam da je to Isus. Nisam vidio ni fac, nisam nasil siluetu, ono kako ide iz daljine osoba prema meni. i Znao sam da je to Isus. Odno ide srce prema meni. Da i ide prema meni i dolazi sve bliže i bliže i kada je došao ovako da sam ga vidio sam sam kleknuo, pao sam, ne zato znači što sam želio nego sam samo srušio na konjana. I on je došao do mene i zagrlio me i kaže ustani brate. E to mi je nešto što nisam smio reći, što sam se mislio pa gdje ću reći brate. Ja nisam mislio, ja sam prvi put kod Ace rekao ustani sine. Jer sam se tak, a onda sam se molio, pa zašto si rekao ustani sine kad sam ti ja rekao ustani brate? Ja, on je meni stvarno rekao ustani brate. I kad sam se ja ustao i kad sam ga zagrlio, zagrlio sam ga kao brata koga nisam vidio, ne znam, od kojeg toliko volim. I to mi je, to mi je pojasnio poslije o fra Ivo, Ivan Matić, da je to stvarno tak. I drugi su mi još to ono rekli, da je to stvarno tak, da je to, da je to Isus je naš brat. Jer on je hodao me, tu među nas i bio nam je brat. I sveti Franjo, od jedan od nas, sta, stalno govori i brata, ali to mi uopće nije ostalo ono, Mislim nije me otac tomu učio, nisam to nigdje pročitao, nego mi je bilo pa gdje ću reći Bog, Bog Bože živi, Bog, da ću mu sad reći brate. Onda sam rekao ustani ma Nije rekao ustani sin nego ustani brate. Ali opet kad god uh, primam Isusa u svetom oltarskom uh, sakramentu, kad ga primam ja ga ne mogu primiti stojeći. Moram klekut. Padnem sam. Ja sam na duhovnoj obnovi kod Frajivije Pavića kad je bio u Vijaci. Doslovno sam se borio sa mislima kako ću, kako ću sad primiti živo Krista pa on je u, hosti hostiji. On je tu. Kako ću ga primiti stojeći? Pa nisam dostojan. I stalo mi dolazi mislio, Jesi li do... Ne mogu. reko, neću sablažnjavati bližnje. Ja ću ostati stojeći. Pa niko ne kleči. Ostaću. Kaže ona kako u Austriji kliječi? Šta ti je? Šta je problem? Je li ti, jesi li ti dostojan mene tako prim? I ja se svađam s tim. Nisam dostojan. Nisam, dostojan, nisam dostojan pošto dolazi doslovno uh, Frazvonko Zečević mi daje presvjeti altarski sakrament ja meni se oduzmu od, Pade. znači još osjećam poslije toga polomio sam se sav padnem na onaj mramor i polomim koljena i ja uknuo sam i od me u prvi red uopće nisam tu ni sjedio znači toliko sam se polomio doslovno nisam ja to htio nego su mi se oduzele noge i od tada sam rekao više ne, više, više neću uopće s tim. Bezbolnije je. Ne, bez, da, bezbolnije. Ali hoću reći da je, da je Isus stvarno prisutan u sveto-oltarskom sakramentu, u svetoj priči. On stvarno je prisutan. I kad bi se ljudi češće ispovijedali, kad bi se ljudi molili srcu i pogledu djeteta, da postanu djeca, da malo izbiju ovaj svijet iz, iz sebe, iz svoje glave, da ono baš, da odluče baš sjet na jahvinoj stolici. Nemoj se priklenjati ovoj Luciferovoj. Nemoj ni između bit, Ne voli Bog mlake ovi. Ili si vruć ili si hladan. To može. Ili vruć ili hladan. Ali ako si već kršćanin, ako već ideš u crku, namislu, toliko vremena trošiš na molitvu, pa daj ostani na onoj jahvinoj stolici. Kad sagriješiš, kad padneš, kad te zlo uzme, odeš na ispovijed, očistiš se. Dođeš pred oca, pokaješ se. Oče, oprosti mi, molim te, sagriješio sam, svim srcem se kajem, oprosti mi, oče, neću više, oprosti mi. Znači ja se, ono, plaćem, ne može, oprosti mi, ali najjače, najbolje ono što možemo urati je da sjećemo u korijenu klice koje dođu. Klice, dođe bludna misa, dođe ova misa, ona. Pa Lakši ih iščupat nego kad pusti korijen. Nego kad pusti korijen, nemoj uzgajati misli. Ja bi znao, kaže, jedan svećenik mi je dobro rekao, franjevac jedan kad sam bio uh, ko, sa ovih dečki što rade one grijehe uvijek jedne te iste <laughs> i ja odem kod njega na i činio sam to i to kaže on tri izravno marije tri slavocu i ja opet nakon tri dana opet dođem pa opet sam učinio to pa kaže on tri zdravo, marije, tri. ja treći put opet pa ja govorim a ne može to tako imate li vi neki način na men da se, za mene da se riješim toga pa ne želim vam dolaziti svaka tri dana tu ima kaže to si ti sam trebao pitati znaš kaže kako je sveti Franja se bacao u ruže u trnje baci se u trnje kad dođe mu napast tako i svijeti su imali takve misli ali su ih znali suzbiti u korijenu znači ti ne moraš u ruže i u trnje kad dođe takva misao bludna misao bilo koja misao nečasno ti Moli. Ne ide s moltvom, Dođi on u molitvu. Čitaj Bibliju. On dođe u Bibliju. On zna Bibliju napamet bolje nego ti sto puta. Dođe u Bibliju. Onda kaže uzmi vježbaj. Vježb, tijelo vježba. Trči oko će, Radi nešto. Samo se aktiviraj. I tako trči. Ja sam tako doslovno počeo vježbati, trčati. <laughs> Kad mi dođe tako borio sam se s njim kao u ringu. Ali me onda sve više i više nisam htio, nisam dozvoljavao da mi, da mi ta klica nam je ta I sad recimo me u međuljudskim odnosima i to znam pokleknut, znam da me neko isprovocira, znam suprugi ne poslušate, znam, ali mi to tako odmah mi bude žao i odmah želim to ispraviti. Neću, neću to da, da dopustim čekanje. da mi to uzraste. Čekaj, sad smo stali kod zagrljaja. Zagrlio sam da, kako sam zagrlio Isusa onda mi on rekao, a, hoj, sad ćeš vidjeti svoj, a to je jako bitno što ste me napinuli, na ćeš vidjeti svoj život onako kako je doista bilo. E sad ja to ne mogu ispričati, evo približno, ovako, svi ćete to shvatiti kad, kad napustite ovaj život, ali onako približno ću ispričati, to nije bilo kao filmsko platno pa sad gledaš svoj film ko, život ko u filmu, nego je doslovno bilo kao da sam bio tamo. Znači ono što me najviše se dojmilo, što me najviše rezalo i srce, znači doslovno mi rezalo srce i što sam shvatio da ne mogu uraj takav, su sve djevojke s kojima sam bio prije svoje suprugne. Zapravo ti si imao ono spoznaju težine toga što težine. Učine. Da, da. E to je, ja sam bio doslovno u svakoj toj djevojci. I s njene strane gledao tu priču ne s moje strane, nego i s moje što s njene. Što si Da, povrijedno. ja sam želio ženu, ali bio sam s curom zato što su i moji prijatelji s curom. Pa ne mogu, šta ću sad, hoću ja ići svećenike, neću, hoću u obitelj. A vidi, ova nije za mene pa eto zaljubila se, pa hajde bit ću s njom. Ona zaljubila se, a šta ću, eto bit ću s njom. Vidim, ne vidim je kao ženu, nije ni ona za ženu, nije ni Dobre, za zjecu. Nisu ti iskrene namjere bile. Nisu, da, nisu. Zašto sam to radio? Zašto? Zašto sam ih toliko povrijedio? Zašto sam to učinio? Da, nisam, shvatio, nisam, shvatio, kako žena razmišlja. Koliko žena više ljubi od muškarca. To nisam shvaćao. Nisam shvaćao da je to daleko dublja ljubav nego što mi muški uopće možemo zamisliti jer žena je ipak predodređena da bude majka ona nosi dijete devet mjeseci pod utrobi nju je bog stvorio kao takvu kao, kao, kao koju neizmjerno ljubi i toliku joj je snagu dao žena evo pogledajte A i kaže se da žena nosi tri kuta kuće Istina je, da, istina, istina. Znači, pogledajte vi, žene, kad im dijete zapne u neku teškoću pod auto, ona diže cijelu auto da bi li spasla svoje dijete, To je nadljudska snaga. Žene su čudo, znači, to je, ne možete to opisati sa muškarcima nikako i sa njihovom vrstom ljubavi i njihovom načinom razmišljanja. Zato je Bog stvorio i muško i žensko da budu jedno tijelo, jedan duh i da se međusobno nadopunjavaju, ali nisu isti, ni, ni blizu. Znači, to nisam znao i nisam znao koliko žena voli i na koji način voli i da će to toliko povrijediti ih to. Ali znate li vi koliko je povrijeđenih žena, koliko je povrijeđenih cura? Evo sad kad se sjetim kad sam bio u nanovorođeni, rođeni pa su me molili djevojke da se pomolim za, za njih da nađu supruga. Pa zgodne žene, pa toliko su lijepe te djevojke da ti pamet stane. Znači, tak su lijepe, a ja to ne mogu i da one ne mogu naći muža. Meni to nikako nije jasno znači to su kao modeli žene kao ne mogu naći molio sam se s njima sam se molio da, da nađu muža ali to je jel, jel vi mene razumijete toliko su one prošle toga svačega od muškaraca koji su, i, koji su ih izigrali eto tako a zašto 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 Šta je u čemu je stvar jer ti kad nađeš žensku osobu savršenu, koju voliš istinski, pa ne može ti ona biti savršena cijeli život. ni moja žena nije savršena cijeli život. U početku mu je bila vrh vrhova i sad je vrh vrhova. Ali naravno da dolazi do svađa, pa naravno da taj život traži i žrtvu. Na kraju krajeva pa i pa sami može... sa sobom se svađamo. Pa da, sami... a šta bi mi i bez svađi pa bilo bi nam dosadno. Posvađamo se pa se volimo. Pa to je, to je Bolje sve... se upoznamo. Pa volje, da. Bilo bi dosadno sada je samo... Kad mi neko kaže mi u idilu, sve meni to sumnjivo, nešto nije dobro kod vas, to nešto neštimo. Jeste li iskreni? Da, da. Pa tako mi je to, ono, baš mi je to se, to mi je se to, toliko dojmilo. I ja sam i krao i lagao sam i vidio sam sve što sam činio. Ali mi je to toliko, mi je bilo kao da sam čovjeka ubio. Da sam prevario te cure, to sam, to, to, mi je toliko bilo kao, kao, doslovno kao, ja ne znam, nisam čovjek ubio, ali mislim da nema gore gotoga, to je, to je dno dna. Ja sam rekao tad Isusu da ja ne mogu uraj, nikako, ne mogu nikako uraj, jel se mogu ikako vratiti to popraviti? Eto, to smo i bilo, toga se sjećam. Da, je, da, sam molio Isusa samo da se vratim, jel mogu to popraviti? Jer nije mi ne, na, pamet padala ideja, jel ja mogu sad učistiti lište? E to je ono, možda da sam rekao je mogu bi ja u čistilište, možda bi ja i završio s one strane pa bi bio u čistilištu. Ali ja sam svav život sam razmišljao o tome i molio se samo da mi je doći u raj. Meni je to stalno na pameti, stalno mi je to na... Ja znam da ovaj život a, a, a takav posebno ako si ga predodredio zaraj, da je pun patnji, da je pun iskušenja, da je pun napasti, da je, da je to nimalo nije lako, to, to, je, to je, jako teško i, i ne, ne, želim sad da me neko tu gleda svecem i da me gleda ne znam nija kakvim, ali hoću reći da u raj nije nimalo lako doći, bit ću sretan ako... Pa sad ako mala Terezija, čini mi se da je rekla od djeteta Isusa da je najlakše nekako zaslužiti raj, činiti male stvari s puno ljubavi. <laughs> <laughs> Samo što su nama male stvari nekako mrske i dosadne. Baš i ne, nemamo strpljivosti za tako nešto. A mi imamo tako malo vremena još. Hm. Pa sad, a priča ide i dalje. Da. Jeli, nakon tog iskustva sa gospodinom. A nakon uh, da, šta, šta bi bilo najbitnije da kažem evo, šta je, kako je kad sam... <clears throat> Kad je ušao, kad sam se probudio, kad je to došlo, kad je, kad je napustilo me stanje milosti, sam doživio dva puta flashback da se vratim u to stanje milosti. Dva puta u Zagrebu zadnja, zadnjih pet mjeseci, mi se to dogodilo, da vidim sve ljude tako. I jednom na duhovnoj obnovi kod Fraime Pavića. E, to... Isto iskustvo. Da, Zapravo vidiš da je isto to iz toga. Iskustvo. Da. Tad sam doslovno vidio uh, to mi je toliko bilo je krštenje u duhu svetom prvo moje krštenje u duhu svetom učinio me je fra Ivo znak križa ja sam pao i izgubio se i vidio sam golubice gore vidio sam dva anđela na oltaru i vidio sam sve ljude u misnicama bijelim čiste i svete kako ih Bog vidi znači tome toliko anđeli su bili na oltaru čuvali su samo svetohranište Ništa nisu gledali u ljudi, ni samo svetohranište i pogledi su im bili upereni u svetohranište. Bili su veći za glavu minimalnu od, od mene, od najvećeg za, za glavu A ti si ogromni su bili dva metra dva skoro, metra, da. Bili su ogromni i samo su imali su bijele, bijele onak nikakve oznake ništa nisu. znači oni su baš anđeli čuvari svetohraništa. Nisu nikakve mačeve imali, ništa krila jesu imali i samo su bili usmjereni pogledi ka svetohraništu. I to mi je to mi je ne znam ono isto sam se pitao jel bi ja to trebao pričati, kako će to ljudi shvatiti i šta će tu sve ali to je uistinu tko god je onako baš u duhu onako i, i... Mo, trebamo i mi to poželjati, trebamo moliti Boga pa jel ja to mogu vidjeti, a ne treba biti zatvoren za to i reći e ne postoji to ja ne vjerujem u to, pa daj pitaj Boga, Bože jel postoji to, jel ovaj govori istinu, ajme uvedi, ja bi volio kad bi ljudi nakon ove emisije, nakon povukli se u samoću, ja se povučem u, u špajz recimo, zatvorim se mračno mali, nakon ništa ne čuješ nikakve zvukove, ništa. I tako da se i, i, ljudi, svi ovi koji sumnjaju da se povuku i da mole duha svetoga da ih uvede u istinu. I da pitaju duše sveti da li je Dalbor govorio istinu. Ako je, a kako bi ja mogao doći do toga? Da mole duha sveto, da duh sveti je prosvjetitelj. On je duh istine. I ne može duh svijeti nikada uvesti u laž. To je nemoguće. Ti kad moliš duha svetoga na bilo kojem polju da te uvede u istinu, ne može on uvesti u laž. Duh sveti nikad. Pada mi na pamet sad to tvoje iskustvo, to kada si spoznao doživljaje žene, kako žene drugačije i doživljavaju ljubav i to. Koliko ti je to pomoglo, pošto si u braku, a i otaci, koliko ti je to pomoglo na kvaliteti tvoga braka? Pa pomoglo mi je nemjerljivo. Moja, moja žena je moja, ne znam, ja, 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 sam operiran inače od svakakvih pogleda ovih nečasnih prema drugim ženama. Bogu hvala, Bog mi je dao tu milost. Znači, cijepeo me protiv toga. Ali ja svoju ženu vidim kao, kao... kao ja vam ne mogu to upisati. Znači, znate kako ću vam to najbolje... Kako ću vam to, ja to opisati? A, koliko je ovaj nečast, nečastiv protiv žene On već njeno dijete nastoji utro On ne želi ni ovo što ima na zemlji A ne da mu dolazi još jedno, dvoje, troje Petero, destero To je on jako protiv toga ne, Znači On, on napada protiv, nju, života. A, protiv, on života, od, protiv života Protiv života ne. od samog početka E to onda meni daje e, Kad je on toliko protiv toga Meni to daje tako jedan je, Tako jednu ba, To je tako jedna veličina žene Evo vi mene kužite koliko, koja je to veličina žene, kakvu ja osobu imam pored sebe i koliko su žene velike u mojim očima. Pa jel, znači nije prema muškarcima toliko kao prema ženi da ih želi uništiti. Ne, muškarca on već puno ih ima, ali žena, žena je tak jaka, ti nju je, ne možeš tako lako neke stvari, pogotovo što se djece tiče i tak, kao muškarcem. Muškarci su povodljiviji puno i to je sve drug, drugačije nekako. Ali žena je, kad imaš takvu ženu pored sebe, kad imaš uopće ženu pored sebe i kad je gledaš takvim takvim očima, e, onda ti ništa nije teško. Onda ti jednostavno, kad inače žene nazivaš žena, majka. Majka, kraljica, kraljica. Onda ti je drago, o, mislim, ja ne volim inače prati suđe, pa dra operim suđe, pa opegla mi veš pa uradim sve što, što je, što supruga ne može. A, znam, neko će reći sad, a nije uvijek tako, posvađate se. Pa pa je, posvađamo se, pa porječkamo se, pa je, ali bilo bi nam dosadno da nije toga. I onda dođemo, ne, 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 možemo se nekad, recimo mi muški, ono, treba nam dva put reći. Ja se često, je moja ispovijed, recimo, pa zašto je odmah ne poslušavam, Zašto? Zašto moram ja sad čeka dva apu, tri put, tri puta mi kaže pa da to uradim a, a ništa mi ne fali to, pa ima mi ruke i noge i mogu ustati, najeo sam se, nisam izgladnio da ne mogu ustati, nisam bolestan a šta mi brani da to uradim? da to uradim pa odmah, zašto? Što brani? pa eto nešto ovaj mi brani već kako se zove <laughs> da, a nama sad brani vrijeme mi da mi nastavimo dalje sa emisijom čini mi, čini mi se 17.45 što bi za sami kraj poručio još slušateljima? A ja poručujem slušateljima da ljube i vole svoje žene, da mole Svetog Josipa. Evo danas sam krenuo u molitvi Svetom Josipu i to je ja ako volio bi stvarno da izdrže. To je mjesečna moli... devetnica, u stvari 30. Ne, od dnevnica. 30 od dnevnica. Da, da, Svetom Josipu, da mole Blaženu Djevicu Mariju da morale Krunicu. Krunica i pobožno Svetom Josipu su vrh vrhova, sve su se nadahnjivali tim molitvama. Znači sve, bez obzira što vam ja sad kažem, neku mudrost ili nešto od Dalibora, bit će Dalibor rekao. Ali ovim vam ništa, ništa ne govori Dalibor, nego Bog govori. Znači koliko je to bitno? Koliko je bitno, ja, ja sam imao obitelj svijetu u svom zemaljskom životu, ali ona je nemjerljivo, nemjerljivo, nemjerljivo je svetija Isusova obitelj. Josip Marija, Isus Krist, Sin Boži. Da li možete shvatiti da je Bog generacijama pripremao Blažnu Djevicu Mariju da bude majkom Isusa Krista. Josipa isto tako, generacijama, sve najbolje od svake žene je dao Mariji i Josipu, sve najbolje od svakog muškaca Josipu. I oni su naša sveta obitelj. I kad bi mi molili istinski srcem, recimo kako krunicu onako kad, kad, molim, puno puta ne osjetim ništa ali puno puta se izgubim u otajstvu. Ne me po dva sata, odem u otajstvu, izgubim se, kora sam tamo. Ali kako dođe do toga? Pa kad ustrajno moliš i kad stvarno pa ono, moliš blažnu djevicu Mariju ili i svetog Josipa da, da, uđeš u otajstvo, da vidiš kako je to bilo, da, da promatraš promatraš je događaj. Tako ono, moliš, tako to je, i, i krulica je promatranje Isusovog života. I da moliš Isusa, pa daj Isusa, povedi me sa sobom na svoj put, želim vidjeti to, želim doživjeti. Pa ćete Isus uzeti za ruku i povest ćete. i nećete biti četiri sata, ne, se vratnik nikako, nema vremena, kod da, da ti nije bilo četiri minute. Znači, o tome, to je tako moćna molitva. I ja, ja sam u životu se pitao, ono, a zašto, jel bi se ja mogao moliti samo Bogu, što će meni sad svijeti Josip Pa ovo je, na, puno puta ja, ja, molim Boga, Boga ono gledam kao, Znate kako gledam Boga? Kao oca svog savršenog, kao tatu svog. Kad sam u problema, vapim tati. Tata pomozi mi. Kako moja Ante, moj Marko dođe, moja Lucija dođe, kaže tata može mi zavezati tenisice. Tata pala sam, vidi tu sam se ogrebala. Tata daj mi ovo, daj mi ono. Tako ja želim svom ocu, tako mu idem. Tata ne mogu više, vidi ovo mi treba, ovo mi treba, pa ne mogu, pa daj, vidi šta je ovo. tak razgovaram s njim. Kao sa svojim tatom. Tata, moj tata. E to je ono što želim ostaviti svim slušateljima, tu, tu način, način takve molitve. O osobni odnos sa Isusom Kristom osobno i ono sa Blažnom Djevcom Marijom našom majkom jer ona je i naša majka nije samo majka, ona je Isusa Krista ona je i naša majka sa Svetim Josipom da se molimo tako svetoj obitelji da vršimo pobožnosti, da molimo devetice svetom Josipu, da molimo devetice blažnoj djevici Mariji, da molimo pompejske molitve, jako, jako, joj, to je jako plodonosna molitva, to je, to ružar i svaki dan, pa to je tako, to je, ma, i ružar, jedan ružar je mali egzorcizam, to je mali, to je, Ovi svi egzorcisti koji, pa oni da, da nemaju Marije, da nemaju ljubavi, pa ovi ovaj bi ih rasturio na proste faktore kad tako rade. Ne bi se niko time bavio. Pa ne bi se niko, ne. I, i svi ovi što su u samostanima i svi misionari, pa jer mislite da bi oni imali snage bez molitve Isusu i Marije. I svi sveci su se, su se nadahnjivali molitvama Isusu, Marije i Josipu. A onda dolaze svijetci. oni pa ne može biti molitva svetaca ispred Isusa, Marije i Josipu. Mislim, to je ok, mol sve, ok, dobro, sve, svijeti ante, naš zaštitnik, super sve, ali volio bi ljude potaknuti da u istinu se vratim na korijene i da se molimo Isusu, Mariji i Josipu, Bogu dragom da mu zahvaljujemo na svemu i evo da to budu riječi ne one koje će proslaviti Dalibora, nego koje će proslaviti Boga, jer to Bog želi za sve nas. Želi da uđemo u otajstva, želi da shvatimo njegovu ljubav prema nama i zato i jesam živ danas da bi prenosio ljubav Boga prema čovjeku. I da živimo u istini. I u istini da živimo, naravno, samo u istini. Dalibore, hvala. Hvala, Bogu hvala, Bogu hvala, Bogu hvala i slava. Poštovani slušatelji, bila je ova emisija Proničeš me svega i poznaješ moj današnji gost Dalibor Jozić. Mir vam i dobro.